Sljedeći poziv kojeg ste naručili glasi ovako. Moja mama iznajmljuje jedno zemljište već duže vrijeme i nikako da iznajmi. Stalno nam se javljaju neki čudni ljudi, bla, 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 pa zovite, kaže on, sad vi pa nešto predložite. Ajmo. Dobar dan, zovem za ovo zemljište što iznajmljujete. Koje zemljište? Pa iznajmljujete zemljište. Pa